Drago mi da ste svi dobro raspoloženi i da imate potrebe pričati s jednim drugima i to je dosta dobar znak za našu sjednicu glavnog odbora. Međutim, na samom početku ja bih molila da nam se obrati predsjednik stranke Peđa Grbin. Dopustite mi da ovu sjednicu glavnog odbora počnem ipak malo neuobičajeno, a to je da u svoje osobno, ali i ime čitavog SDP-a izrazim saučešće Maroku i marokanskom narodu zbog ove strašne tragedije koja ih je noćas pogodila. Ako netko zna što potres znači i koliko je razoran i težan za jednu zajednicu, onda to znamo definitivno mi u Hrvatskoj. Ali da, ovdje danas smo da govorimo o onome što mi kao SDP radimo i onome što nudimo Hrvatskoj. A ono što je danas u našem fokusu je pitanje jednog dijela našeg društva. Da budem precizniji, 1.225.000 naših sugrađana, trećina Hrvatske koji žive od mirovina. Ili, puno bolje rečeno, koji na jedvite jade preživljavaju od svoje mirovine. Zadnjih smo nekoliko dana objavljivali svjedočanstva tih ljudi. Ta svjedočanstva su nekad teška za pročitati, teška za čuti. Ali ona su, koliko god nam je to teško priznati, istinita. Možda nekog boli, iako smo nekog povrijedili objavom onoga što je istina života u Hrvatskoj, doista nam je žao. Ali ja si moram postaviti pitanje. Da li je veći problem o nečemu govoriti, ili je veći problem što u Hrvatskoj doista ima ljudi koji zbog svoje društvenog, materijalnog, financijskog, svakog drugog statusa razmišljaju o Štriku oko grada. Ja mislim da je puno veći problem za naše hrvatsko društvo ovo drugo. I još veći problem od toga je što naša politika i dobar dio našeg društva od toga okreće glavu i pravi se da ti problemi ne postoje. E mi u SDP-u nismo jedni od njih. I upravo zato, kao što smo prije ljeta govorili o našim sugrađanima koji imaju djecu i djeci koji želimo osigurati adekvatan predškolski odgoj i obrazovanje, adekvatne vrtiće, danas govorimo o našim umirovljenicima koji su, i opet ću ispričati jedno svjedočanstvo, primjerice, radili 32 godine, 32 godine, nakon toga oboljeli, završili u invalidskoj mirovini, koja im nakon 32 godine radnog staža iznosi 268 eura. I kada mi ta gospođa kaže da je njeno dostojanstvo zgaženo, da ona doista ne zna kako bi bez svojih bližnjih preživjela do kraja mjeseca, onda ću ja o tome govoriti. A mi kao SDP ćemo ponuditi način da se taj problem riješi. I to smo učinili. Napravili smo program, ja zahvaljujem kolegama iz Savjeta za gospodarstvo i Savjeta za mirovinski sustav koji su napravili odličan i izvediv program koji omogućuje da u samo 4 godine povećamo prosječnu mirovinu za 50%, za 250 eura, na 750 eura prosječnu mirovinu. Ali na način da male mirovine rastu brže, jer je to pravedno, jer je to pošteno, jer je to solidarno. I to je ono čime ćemo se mi kao stranka baviti. Dostojanstvom naših ljudi i kako osigurati da to dostojanstvo ne bude gaženo, ne bude pogaženo, ne bude u stvari negacija normalnog života kojeg su svi ljudi, ali svi ljudi u ovoj zemlji zaslužili. Svojim radom, ali i samom činjenicom da su ljudi će se prava gaziti nesmije. I zato mi je izuzetno drago da će to biti glavna tema naše današnje sjednice ovog odbora. Naravno, govorit ćemo i o svim drugim stvarima koje članice i članovi stave na dnevni red. Govorit ćemo o pripremi stranke za izbore, govorit ćemo o tome kako na njih izaći. Ali glavni sukus svega je sljedeći. Želimo li da ljudi u Hrvatskoj za godinu dana žive bolje? Želimo li
da se pitanje vrtića, pitanje mirovina, riješi trajno ili onako kao što to čini korumpirana HDZ-ova vlada, samo prigodnim darovima, povodom izbora koje nas čekaju u sljedećoj godini. Biramo li Hrvatsku koja će trajno biti bolja za sve, ili biramo Hrvatsku koja će ovisiti o hiru velikog vođe i njegovoj potrebi da za izborni rezultat nekome kratkotrajno olakša njegove pamet. Ja mislim, uvjeren sam, da SDP i većina građana ove zemlje bira ovo prvo. Kako osigurati dostojanstven život svih građana Republike Hrvatske. I tu ću završiti, sve vas još jednom lijepo pozdraviti, zahvaliti vam na dolasku i u stvari pozvati vas da svojim raspravama doprinesete kako da ovaj program koji danas predstavljamo, ali i drugi na kojima ćemo raditi, o čemu će govoriti kolegica Poparić, koji će se isto ticati umirovljenika, budu što bolji i bolji. Hvala vam puno.